Dragi moj, put priče i pjesma vodi vas ovaj put opet u jedan nestvarni kutak. Vodi vas na jedno jezero, u jedan grad koji ima dva imena. A specifičan je još iz doba Drugog svjetskog rata, kad je uvaženi maršal, jedan i jedini, Josip Broz Tito, rekao: prozor ne smije pasti. Danas prozor, Rama, ima jednu specifičnost, ima to jezero koje je opet napravio taj maršal i na njemu jedno malo poluostrvo koje je nestvarne ljepote. Vidjet ćete u nastavku emisije kako to izgleda, kakva je Bosna i kakve ljepote sve posjeduje. Uz našeg Iliju Cvitanovića, uživaj. Dragi moj, put priča i pjesma. I kao uvijek na nekim neobičnim lokacijama pokazujemo ono što je najljepše. Najljepše, vjerujte, možda ne u cijeloj Bosni i Hercegovini, nego u Evropi. Ma kako je Evropi? Evropa i ne zna šta je ljepota. Dođite u Bosnu i Hercegovinu da vidite ono što je pravo, istinski, nestvarivo lijepo. Danas smo u prozor Rami. Jedno specifično mjesto, ali sa razlogom. Došli smo da obiđemo našeg budućeg prijatelja. Nadamo se čovjeka koji će nam dati ono bolje sutra. Čovjek, ja ću reći slobodno, nada. Čovjek u kojeg ćemo vjerovati i misliti da će nam dati ono bolje sutra. Politika ga je isklesala. Bala, prošao je sve. Sito je rešeto, što se kaže. Magistar ekonomije. I to upravo ono što se kaže marketing. Ono što nam treba u Bosni i Hercegovini najviše. Jer mi ovdje da zrak, dragi moji gledalci, prodajemo. Mi bi bili Luksemburg, mi bi bili Monako. Jer toliko smo bogati ovim prirodnim ljepotama da je to nevjerovatno. On nosi breme, teško ime. Ono što se kaže u biblijsku. Ilija. A prezime, mi kažemo cvijeće. Oni kažu ovdje malo ikavski cviće. Pa možda neki Cvitan i nastade Cvitanović. Da, dragi moji, današnji gost, gospodin predsjednik HDZ 90, Ilija Cvitanović. Kako ste nam, predsjedniče? Dobro sam, hvala vam na mogućnosti da razgovaramo, ali ipak ste malo me previše nahvalili u samom uvodu. Ja ću malo se referirati na vaš uvod i na mjesto gdje se danas nalazimo i na našu općinu Prozor Rama, na ovaj kraj ramski koji stoljećima živi i egzistira, potopljen, nije ga nestalo, oživio. Danas također prolazi jednu veliku katarzu iseljavanja ljudi, ali kad vidite ove ljepote i ovo bogatstvo, onda se sa tugom i sjetom sjetite svih tih ljudi i prepoznajete bar malo i svoje odgovornosti što ovo sve nije puno življe, što ovo sve nije iskorišteno u punom kapacitetu, što nam je jednostavno politika, međuljudski odnosi, sebičnost, manjak altruizma, manjak poštovanja drugog i drugačijeg dovelo nas u poziciju da nas je danas vrlo malo, a sami ste rekli, na ove ljepote prodavati zrak, prodavati ovako lijepu prirodu, ovo prelijepo Ramsko jezero, svi bismo od toga mogli živjeti. Hvala vam da imam mogućnost s vama razgovarati. Kažu, u Međugorju se ukazala Gospa, a izgleda Bog prepozna ovdje raj i dade vam raj. Šta je Rama, a šta je Prozor? Rama je šira regija koja uključuje kompletnu općinu Prozor Rama, a Prozor je grad u toj regiji. Dakle, Rama je jedna šira regija, jedno povijesno nasljeđe opstanka ljudi u Rami. Dakle, kad kažete Rama za nas koji smo iz Rame, koji je u srcu nosimo, koji ju je takvu osjećamo, onda osjetite u sebi takav ponos, takvu pripadnost tome. Dijelu krša, planina vidite okolo, ove ljepote Ramskog jezera, rijeke koja teče ispod ovog jezera, koja je bila hranitelj cijelog ovog kraja do 68. kada potopiše ovim jezerom, koje, iako neočekivano, možda donese takvu ljepotu, takav krajolik, takav prelijepi pejzaž, da kogo dođe u Ramu, dođe ili ode sa oduševljenjem, oduševi se s onim što doživi u Rami. S druge strane, uz te ljepote, vjerujte mi da to prati i jedan lijepi, nesebični ramski čovjek koji je propatio boreći se da opstane na ovom izazovnom području stoljećima iza nas. Čekaju vas
ti ramska neposrednost, taj ramski odnos prema strancu, prema gostu, koji je odmah na ti, nema vi, nema te uštogljenosti, nego ima taj otvoreni, prijatni odnos. Dakle, ovo je, što se mene tiče, najljepše mjesto na svijetu i nadam se i siguran sam u to da će ono dugoročno u tom kapacitetu i u tom svjetlu se i pokazati, ne samo Bosni i Hercegovini, cijeloj Europi i šire. Ja, potvrdit ćete, obišli ste sve i vidjeli ste, teško da ste mogli sklad ovakav negdje vidjeti. Pogledajte kako je rama okružena, pogledajte ove ljepote, pogledajte, upoznajte ljude u rami, pa ćete vidjeti u toj jednoj simbiozi da mi imamo definitivno perspektivu, samo moramo mi koji smo najodgovorniji pokazati više brige za onog običnog malog čovjeka koji tu živi, egzistira i opstaje. Rama je za mene ponos. Ja sam ramac i to je iz mene neotuđivo. Evo kažete, imamo sve ljepote svijeta,
Svijet nam zavidi na ovim ljepotama. Na Ramskom jezeru, na Buškom jezeru, na Vidari, na Snježnici, to su jezera gore kod Tuzle. Vjerujte, ne zna se ko je ljepše od ljepšeg. Imamo ljude, te Bosance i Hercegovce. Ma bili katolici, Hrvati, Srbi, pravoslavci, Bošnjaci, Muslimani. Znači, sve imamo. Šta nam to fali? Ja hoću ili u Sarajevo, hoću ili u Banja Luku, svuda. Krenut ću od traga. Sarajevo je i moje. Banja Luka je naša. Posavina je naša. Šta nam fali? Ako smo rekli da imamo to sve što imamo, šta nam fali? Nismo nabrojali ono ključno u samom uvodu. Fali nam jedan drugačiji politički, društveni odnos prema svemu tome što imamo. Ja mislim da se Bosna i Hercegovina 30 godina već drži zarobljenom u interesu nekoliko skupina iz različitih naroda, iz različitih područja familija. U Bosni. Familija iz različitih područja u Bosni i Hercegovini. Vjerojatno je jedino njima ovakvo stanje korektno i zadovoljavajuće. Ali svi nosimo odgovornost. Ja nikada neću reći za nekoga da je odgovoran, a da neću staviti i sebe u isti koš, jer već značajan dio godina, desetak, se bavim politikom, nosim neku odgovornost i nekako se uđe u te uhodane kliše. Ali Ilija, vi ste sa strane, niste vi ti koji vodite. Nisam ja nositelj ključne odgovornosti, ali želim da priznam da je se možda nekad moglo bolje i više uraditi, više upozoriti, biti glasniji, reći neke stvari koje su prešućene. Mislim da Bosni i Hercegovini treba jedan zaokret prema Zapadu, prema Evropskoj uniji, prema Americi, da se otvorimo u punom našem kapacitetu, da to ne bude deklarativno, da ispunimo obvezu koja je pred nama, da jednostavno oplemenimo ovo što mi nismo zaslužili, nego nam je jednostavno Bog dao. Ja kažem, Sarajevo je moje, narodi žive u miru, politike ga zavađaju samo radi svog osobnog i vlastitog interesa. Bosna i Hercegovina je prebogata i u tom kontekstu tri naroda. Ne može biti smetnja nikom tri naroda. Tri naroda i svi ostali građani, kako se god oni identificirali, kako se god oni izjašnjavali. Ako ćemo prihvatiti Bosnu i Hercegovinu kao zemlju ravnopravnih naroda i svih njenih građana, ostaviti iza sebe te teške političke teme, ostaviti za sebe valjanje u blatu i dati mogućnost samo da ne smetamo u njenom razvoju, u mogućnosti da ljudi ostanu ovdje da žive, da ovo bude jedna zaposlena, uređena država, država u kojoj se s veseljem živi i što je vrlo bitno, koju ćemo svi voljeti na isti način. Mnoge pojavnosti su se događale koje su utjecale na osjećaj pojedinih kolektiva na Bosnu i Hercegovinu. Ja vjerujem da je vrijeme pred nama, vjerujem da u ovih nekoliko narednih godina ćemo ipak izići iz tog gliba, izdići se, uraditi dodatan napor da ju usmjerimo u pravom pravcu i da skoristimo ovo Bogom dano podnevlje koje smo naslijedili, koje mi nismo zaradili. A spominjete to blato. To blato je politika, a surogat te politike su ti par familija. To treba zaobići. To je zlo koje nas muči već 30 godina. Pa šta me briga, ne treba zaboraviti. Ali 30 godina sjeti se Maršalovog plana. Pa Njemačka je čudo napravila. A nema ovo što mi imamo. Ilija, predsjednik Bosne i Hercegovine. Zašto ne? Vrlo zanimljiva teza. Budimo realni, ja nisam neambiciozan čovjek. Radim svoj posao. Ja mislim da bi Bošnjaci glasali za vas. Ja ću inzistirati na promjeni izbornog zakona. Inzistirat ću da se omogući da se nađe jedan od modela kako će svaki narod moći izabrati svog predstavnika, jer imamo tri člana predsjedništva. Poštujem ustavno uređenje Bosne i Hercegovine. Nisam neambiciozna osoba, ali u ovom trenutku je to predaleko da bismo razmišljali o tome. Ali vam mogu jamčiti. Ako promijenimo izborni zakon po kriterijima kako smatram da trebamo, moja stranka će sigurno imati kandidata za predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Šta je jednostavno? Najjednostavnije? Najjednostavnije je da presudan izbor na hrvatskog člana predsjedništva imaju Hrvati. Nikada ne može kako biti... Kako napraviti to? Samo shvatiti Bosnu i Hercegovinu onakvom kakva ona je. Pojavnosti pojedine političke, ne želim spominjati imena, ali pojedini politički akteri koji egzistiraju na igranju sa osjećajima Hrvata u proteklih 20 godina su najveći rušitelji
međunacionalnih odnosa u Bosni i Hercegovini, a i danas se nalaze u predsjedništvu Bosne i Hercegovine i predstavljaju narod kojem nikada nisu došli u posjetu. Vjerujte mi da su to rane koje ovaj narod kojem ja pripadam jako boli. Ne smijemo to podcjenjivati i to ponižavati. Ilija, kako izabrati hrvatskog člana predsjedništva? Evo moja ideja. Nek parlament bira. Ja se apsolutno slažem da se vrati, ako nema drugog rješenja, u parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine i da se sva tri biraju iz parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ali mi imamo i druge obveze. Mi ne možemo zanemariti ni one koji se ne identificiraju sa konstitutivnim narodima. Mi moramo provesti presude Međunarodnog suda za ljudska prava da pokažemo da smo ozbiljni ljudi, da pripadamo zapadnoj civilizaciji. Mislim da smo u Neumu bili blizu samog kraja u dogovaranju i da smo na tragu tih rješenja, da ćemo morati vrlo brzo otvoriti razgovore i doći do tog finalnog rješenja, jer dok god se mi oko toga natječemo, dok se oko toga sukobljavamo, iste će nam politike ostajati na vlasti, jer nema se što drugo ponuditi i očekivati od tih politika nego ta kvazi nacionalna pitanja, lažna zaštita vlastitog naroda. Dok narod seli iz Bosne i Hercegovine, moramo jednostavno to zatvoriti i stvoriti ozbiljne gospodarske i ekonomske teme koje će doprinijeti da se svatko osjeća zadovoljni, a kad je svatko zadovoljan, onda će biti puno manje i nacionalističkih i svakih drugih uvredljivih izjava u javnosti. Imat ćemo jedan mir koji nam je svima potreban. Noću hladne jastuke, duša mi je prazna bez tebe. Otišla sam, morao sam dio tebe, ponio sam tvoje ime, moje prezime. Otišao sam, morao sam dio tebe, ponio sam tvoje ime, moje prezime. Kamen krši maslina, vino Ganga Neretva, sve to ima zemlja ta, moja Hercegovina. Kamen krši maslina, vino Ganga Neretva, sve to ima zemlja ta, moja Hercegovina. Svake noći tebe sanjam ja, ranila me pusta tuđina. Vraćam ti se, zemlja sveta, iz daleka tuđeg svijeta, ne odlazi više nikada. Vraćam ti se, zemlja sveta, iz daleka tuđeg svijeta, ne odlazim više nikada. Kamen krši maslina, vino Ganga Neretva, sve to ima zemlja ta, moja Hercegovina. Kamen krši maslina, vino Ganga Neretva, sve to ima zemlja ta, moja Hercegovina.
uvozimo 88 miliona krompira, i to vidite, iz Tunisa i Egipta. Doktorirao sam na tome. Evo sad smo počeli iz Njemačke uvoziti krompir. Pomislio da ga izvozimo, pogledajte ovo. Kako to spriječiti? Pa jednostavno, moramo se vratiti onome što mi imamo. Ja nisam za taj podatak u tom obimu znao. Znao sam da uvozimo... 180 miliona prerađevina od krompira. Kako ćemo to riješiti? Znate kako ćemo to riješiti? Pitam. Kad omogućimo normalnom čovjeku da on bude zadovoljan i zadovoljen svojim radom obrađujući. Ja ću navesti jedan primjer. Plodna bosanska zemlja u Posavini je dodijeljena kroz vladu županije jednoj firmi u ukupnom iznosu obradive zemlje, dok su domaći poljoprivrednici ostali potpuno nezadovoljni i nemaju mogućnost da obrađuju zemlju na kojoj stoljećima žive. Ako ćemo omogućiti ljudima, poljoprivrednicima, našim seljacima kvalitetan poticaj, da on ima razloga raditi tu zemlju, ako ćemo mu osigurati zagarantiran otkup svakog njegovog proizvoda, ja sam siguran da će se ti ljudi vratiti. Navešću primjer Rame. Prije 40 godina sve ovo što vidite okolo je bilo obrađeno. Svaka njiva je bila uzorana, posađena. Svaka kuća je iz vlastitog rada osigurala sebi sve te proizvode koje danas kupuje uvezene iz Egipta, Maroka ili iz Tunisa. Ne možemo se vratiti Jaja uvozimo iz Kine. Jaja uvozimo iz Kine. Zamislite apsurda da jaja uvozimo iz Kine. U potpunosti se mora promijeniti paradigma u odnosu prema poljoprivrednoj proizvodnji. Ako imate hranu i ako imate energiju, pa vi vladate, kontrolirate sve procese, vladate svim resursima, vladate cijelim svijetom. A zamislite, evo sjedimo danas, sunce, vjetar, voda, obradiva zemlja, a mi uvozimo sve to. Uvozimo energiju, uvozimo prehrambene proizvode. Vodu, nek nas je sramota svih. E da bismo došli do te razine, da nam ta pitanja budu prioriteta, morala su nam davno biti. Moramo riješiti ova neka politička pitanja i okrenuti se k tome. Šta bi falilo ovdje, neki koncert, neka filharmonija, bilo šta, neka Nina Badrić, pa i Halid Bešlić na kraju krajeva. Halid je ovdje vrlo slušan. Ali ovdje da napravimo, ja mislim da bi i Brodice, ovo bi sve bilo puno. Znate što je najveći problem u turističkom potencijalu i kapacitetu općine Prozorama? Ne valja načelnika. Ne. Akumulacijsko jezero koje se u ljetnim mjesecima, kada je najpotrebnije za turizam, zbog proizvodnje električne energije i zbog nestrateškog odnosa elektroprivrede HZHB i vlade federacije prema ovom jezeru, u potpunosti isprazni. Dakle, onda tu dobijemo jedno blato, dobijemo kaljužu, a vidite sad ove ljepote. Ako bismo ga na ovoj razini zadržali, siguran sam da bi prihod od turizma se uvećao za 10 puta samo u prvoj godini, ako bismo došli do toga. Jer to je, vjerujte mi, ljeti je ogroman broj stranaca koji dođu, jednostavno uživaju u ovim ljepotama. Ali učinit ćemo sve, sad imamo i mi utjecaj na vladu federacije. Uključit ćemo se da pokušamo bar 60, a nadam se 90 dana zadržati punim Ramsko jezero, jer voda neće otići, struja će se proizvesti. Ovo je grehotno da se ne posjeti. Nije ni izreklamirano. Ja mislim da mu je nužan marketing, evo, i nadam se da ćemo i danas kroz ovo snimanje pokazati sve te ljepote, da će i nakon toga još više ljudi doći obići Ramsko jezero, vidjeti ove ljepote Rame, otići na našu Radušu, otići na Vran, otići na Pliševicu, vidjeti što se tu sve nudi. Ovako čistog zraka nećete jednostavno nigdje naći. E sad jedno krucijalno pitanje. Prozor ili Rama? Koje su djevojke, žene ljepše? Iz Prozora ili iz Rame? Ja sam se oženio iz Rame i meni su ljepše iz Rame. Ja, inače, porodičan čovjek, 3 djece. Supruga, 3 sina, Ante, David i Petar. Hodamo, ja nisam nikada radio u Rami, tako da smo puno vremena proveli na kotačima i mijenjali. Prvo radno mjesto mi je bilo u Jajcu, pa sam s obitelj jedno vrijeme živio u Sarajevu, pa smo došli u Mostar, živimo, ali 90% vikenda smo u Rami i nikada ne propuštamo doći u Rami. Pa šta je porodica? Porodica je ono gdje se uvijek vraćaš, ono bez čega ne možeš. Ono kad te svi ostave, kad ne znaš gdje ćeš, imaš njih, imaš tužu, pa i širu obitelj. Dakle, porodica je sve.
obitelj je temelj života. Evo, ja ne znam kako ću je drugačije definirati. Kad mi je najteže u životu bilo, a bilo je vrlo teških situacija, kada ostanete sami, pa dođete kući i onda Petar zagrli i nasmije se, to je potpuno drugi čovjek. Petar je najmanji, zato sam njega spomenuo. David, kad je bio manji, onda je David vadio te situacije. I Marija, i Ante, i Petar, i David, i braća, i sestra, i mater, i čača dok je bio živ. Dakle, meni osobno obitelj, ponosan sam na svoju obitelj. I to je najveće moje bogatstvo. Možete steći materijalno, možete poznavati masu ljudi, ali ako taj temelj nemate na visokoj razini, onda vi niste realiziran čovjek. Ilija, s pijedestalom pričaš o porodici. Izvini, ja već na partiju neću sa ljudima. Naravno. Kako tu porodicu, tu ljubav reći Bosna i Hercegovina? Odlično pitanje. Odlično pitanje. Evo, sad ste me čak i malo zatekli. Sad kad bih ja mogao, iskreno, sve ovo što sam rekao za vlastitu, svoju obitelj, reći za Bosnu i Hercegovinu, mi bismo uspjeli. Hajmo mi bismo imali zaokružen taj proces. Odlično ste postavili tezu i hajmo se potruditi napraviti da to bude harmonija jedna kakvu, nadam se, imamo većina u svojim obiteljima. Hajmo pokušati učiniti sve. Evo, ja ću učiniti sve što se tiče mene i sa svoje strane, svojom otvorenošću, direktnošću, iskrenošću, posrednošću, jednostavno pokušati učiniti da budemo jedna velika obitelj uz sve njene različitosti. Pa nas smo tri brata. Svaki ima svoj stav, svaki ima svoje mišljenje, svaki ima svoju obitelj, ali komuniciramo, družimo se, dobro funkcioniramo. Tako može i Bosna i Hercegovina funkcionirati. Hoće li nam Ilija dati sutra da nam da neku poruku? Ne znam šta Ilija može dati. Teško je o sebi govoriti. Ja samo mogu reći da... Samokritičnost je najbitnija stvar. 46 godina, dovoljno iskustva, prekaljen politički jas, teško ga ko može preveslati, a može dati sva tri naroda puno. Poručite, gospodine Ilija Cvitanoviću, sva tri naroda i ostalima, šta nas čeka sutra s Ilijom? Pa s Ilijom i sa mnogim drugima. Teško sa samim Ilijom da se nešto može dogoditi. Ja vjerujem da ova srednja generacija političkih predstavnika u Bosni i Hercegovini može donijeti pruženu ruku, može donijeti da ne idemo prstom u oko jedan drugom, može donijeti da nas naše različitosti ne udaljavaju, nego da nas približavaju. Ja sam predsjednik stranke sa hrvatskim predznakom za koju glasuju Hrvati, ali ja tu ne želim stati. Mogu li ja glasati ja za vas? Mogu li ja biti član? Možete. Hvala. Ja ne želim tu stati. Ja želim u potpunosti sa jasnim političkim i nacionalnim stavovima biti otvoren prema svakom drugom, odazvat se svakom, bez obzira kako se on zove, odakle je dolazi. Nek moja poruka za kraj bude: Bosna i Hercegovina zaslužuje puno bolje. Da bi realizirali to bolje, trebaju nam nove kadrovske snage koje će to moći iznijeti u Bosni i Hercegovini. Treba nam potpuna promjena političke paradigme gdje nas različitosti udaljavaju, a one nas moraju zbližavati. Pa zar nije bogatstvo da imate Iliju ili nekoga drugog koji može otići u Zagreb, ovoga koji može otići u Beograd, ovoga, u Moskvu, ovoga koji može otići čak nekad i u Moskvu, ovoga koji može otići u Tursku, u Saudijsku. Zar ne bismo to sve trebali ujediniti i iskoristiti da omogućimo našim ljudima bolji život u Bosni i Hercegovini? Nadam se da je vrijeme za zatvaranje jedne knjige, da će vrlo brzo doći da riješimo ta politička pitanja i da otvorimo jednu čistu stranicu, čistu perspektivu Bosne i Hercegovine i da realiziramo ono što nam je Bog ostavio u nasljeđe i da omogućimo našim ljudima puno bolji i kvalitetniji život. Ilija, trebaš nam, samo da znaš. Hvala vam, previše ste mi tereta stavili na leđa, ne znam mogu li to sve nositi, ali ću dati sve od sebe da uradim ono što je u mojoj mogućnosti. Dragi moj, s ovog svetog mjesta, sa čovjekom koji ima i sveto ime, kažem, jedan časan, pošten Hrvat iz Rami, iz mjesta Prozora, koji, nadam se, da će dati budućnost, da će doći u Sarajevo, da će održati obećanje i da će biti predsjednik svih Bosanaca i Hercegovaca. Jer ostavio me dojam da voli Bosnu i Hercegovinu. Neka voli i Hrvatsku, ali ipak njegova majka, njegova zemlja je Bosna i Hercegovina, njegova Rama i ovaj raj na zemlji. Putujmo, pričajmo, pjevajmo. Ima jedno mjesto, ima jedan svijet, ima jedna zemlja
po kojoj hode oni najbolji, najiskreniji i najčistiji ljudi, insani, koji vole svoju zemlju ono istinski od srca, jer su oni iskovani, izrođeni, a pogotovo svjesni da nemaju druge, jer je to jedna i jedina njihova Bosna i Hercegovina. I vidite to, ta Bosna i Hercegovina, okupana ljepotama i blistava toliko svojim vrijednostima, daje tom svom građanstvu, pučanstvu, ono najljepše što ima. A mi, niti mi znamo, niti želimo to koristiti. Danas su neka pasija vremena. Vremena gdje čovjek čovjeku vuk, gdje čovjek čovjeku neprijatelj, gdje brat brata ne voli. A zapitajmo se zašto je to tako. Zato što mi ne valjamo i nećemo da se okrenemo jedni drugima i nećemo da volimo ovu našu domovinu. A vjerujte mi, najljepša je to rajska dunjalučka zemlja. Bio sam po svijetu, vidio sam puno država. Ne kažem, i te države imaju svoje ljepote, ali ljepote koje posjeduje naša Bosna i Hercegovina su nestvarne, neprevaziđene. Zato vas molim, preklinjem, okrenimo se jednoj, nam i jedinoj Bosni. Najlakše se dijeliti, najlakše je međe stavljati, najlakše je ogovarati jedne druge. Pomozite jedni drugima, budite podrška jedni za druge, pomozite kad je najteže. Najlakše je se sladiti, najlakše je biti provokator i odmoći onima koji se bore da prežive. A takvih je danas puno u Bosni. Zato i hoću da vam ispričam priče o ljepotama koje nam daje majka Bosna i Hercegovina. I za kraj, uživali smo u prozorami. Uživali smo s našim predsjednikom 90-ke, HDZ 90, gospodinom Ilijem Cvitanovićem. Nadamo se da će ova njegova obećanja uroditi plodom. Nadamo se da ćemo imati Bosnu i Hercegovinu sa više prosperiteta, da bude bolje mjesto življenja i nadamo se da nam omladina više neće otići. Ali ja ću iskoristiti ovu priliku da kažem, naš utemenitelj, Tvrtko Kotromanić, ne da napravi postulate izgradi u modernu Bosnu i Hercegovinu, kakva je danas dan, nego je gradio po cijelom Balkanu, po cijeloj bivšoj Jugoslaviji. Tako, napravi Herceg novi, a mi idemo u taj Herceg novi. Idemo da pokažemo Noći Sevdaha i našeg nezaboravnog kantautora Kemala Montena. Nadam se da ćemo na ovaj način malo dočarati baš čaršiju Sarajevo, Bosnu i Hercegovinu, jednu jedinu majku i dati Herceg novom također taj čar, taj šmek, taj duh koji nosi Bosanac i Hercegovac. Zato svi koji budete 26.7. u Herceg novom, dođite na dane Bosne i Hercegovine u Herceg novi. Putujmo, pričajmo, pjevajmo.